U studiju je ministar unutarnjih poslova Davor Božinović. Ministre, dobra večer. Dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Evo, ministre, s obzirom na situaciju, vidjeli smo u reportaži u Siriji, dakle, najavljena je mogućnost za novi migrantski val. Kakve su vaše informacije, kako će se to i hoće li se to uopće odraziti na Hrvatsku? Zapravo, migrantski val nije nikad ni prestao. Naravno, on je puno manjeg intenziteta nego 2015. i 2016. godine. Bitne su razlike. To zbog, jer 2015. su migranti bili pozivani u Zapadnu Europu. Danas je potpuno druga situacija. Mi imamo kod naših susjeda u Europskoj uniji, dakle Slovenaca i Mađara, čak i žice, što je vrlo jasna poruka da se više ne želi primati ilegalne migrante u Europsku uniju. Hrvatska je tu kao država sa najduljom vanjskom granicom Europske unije pod jednim pritiskom, međutim i tome pritisku odoljevamo. Je li najveći pritisak iz Bosne i Hercegovine? Naime, vidjeli smo da dolaze kritike baš iz te zemlje. Tamošnji ministar sigurnosti Dragan Mektić evo izjavio je da Hrvatska nezakonito vraća migrante u Bosnu i Hercegovinu te narušava njezin teritorijalni integritet. S druge pak strane moramo reći da BiH na samoj granici s našom državom ima kampove za migrante. Što se to uopće može poduzeti? Mislim, pitanje je kako ti ljudi uopće dolaze u Hrvatsku, vjerojatno legalnim putem. Dakle, mi smo svjesni da u Bosni i Hercegovini situacija ne baš jednostavna s obzirom na interne i odnose i podjele nadležnosti. Međutim, činjenica je da nama pritisak najveći dolazi iz smjera Bosne i Hercegovine i da Bosna i Hercegovina zapravo njihove vlasti smještaju bi migrante u neposrednu blizinu hrvatske granice sa porukom idite tamo, tamo vam je Hrvatska. Naša poruka je kad dođete tamo gdje mislite, tamo je hrvatska policija i nećete proći. Tako da Hrvatska neće dopustiti ilegalne migracije. A ove, čuo sam sad gospodina iz Bihaća, on ima neke kritike kakve bi mi trebali imati kritike na dnevnoj bazi zbog toga što ljudi ilegalno su poticani da prelaze u Republiku Hrvatsku i to niti jedna suverena država ne može i neće dopustiti. Dakle, nije problem čak granica ne bi trebala biti Bosne i Hercegovine sa Hrvatskom, nego činjenica po njihovim priznanjima da oni ništa ne rade na istočnoj granici Bosne i Hercegovine, da migranti tamo ulaze. Ja se ne sjećam da su uputili neku poruku susjednim državama na istoku zbog toga zašto migranti iz tih zemalja ulaze u Bosnu i Hercegovinu. Tako da mi imamo jednu situaciju sa kojom se nosimo. Pojačan je broj ilegalaca u odnosu na prošlu godinu. Ima tu svega. Evo, prošli tjedan smo jednog pripadnika nevladine udruge koji bi valjda trebao voditi brigu o migrantima također našli u ilegalnom prelasku i on je tu došao nešto vidjeti kako se postupa hrvatska policija. Mi smo više puta i uvijek ćemo reći hrvatska policija postupa po zakonu, ne dopušta ulazak ilegalcima u Republiku Hrvatsku. Taj gospodin je dobio, ako se dobro sjećam, 3 godine zabrane ulaska u Republiku Hrvatsku i tako ćemo postupati sa svakim. Kada govorimo o ilegalnim migracijama, treba reći da se istodobno s njima povećava i broj krijumčara migrantima. Evo, prošli tjedan smo izvještavali, pratili smo prije nekoliko dana i uhićanje krijumčar migrantima koji ih je ostavio da potonu u kupu. On je 589 kojih ste uhitili ove godine. Cijele prošle godine ste ih uhitili 600. Nešto znači, više taj od 500, da. 600, dakle, taj broj vidimo da raste. Imamo li resurse da se nosimo sa krijumčarima? Apsolutno imamo. To može govoriti da je veći broj krijumčara, ali ja bih ipak kazao da i policija se puno bolje angažirala. Naime, svi resursi, svi rodovi hrvatske policije su angažirani u borbi protiv ilegalnih migracija. Ti krijumčari, to su ljudi bez skrupula. Pa vidite, on je pustio tih 10-11 ljudi da se utope i pobjegao sa mjesta događaja. Mi smo uhvatili odmah njegove pomagače, uhvatili smo i njega. Na Bajaku valjda su mislili da hrvatska policija nije dobro uvezana, umrežena i da bez obzira na sve te ljetne gužve na hrvatskim graničnim prijelazima policija radi svoj posao i to se vidi iz dana u dan.
Što će se i koliko promijeniti ulaskom u šengenski prostor? Odnosno, trebali bi u rujnu, evo sada je 1. rujan, dočekati službenu potvrdu našeg ulaska. Pred MUP-om je bio ovih posljednjih mjeseci opsežan posao pripreme. Je li sve završeno na vrijeme? Kada možemo očekivati tu potvrdu? Naime, treba reći da je to i politička odluka. Da, jedno je potvrda tehničke spremnosti. Nju očekujemo u 9. mjesecu. Mi smo sigurni, dakle, 7 nekih poglavlja pregovaračkih, odnosno koja se prate evaluacijama, je već službeno zatvoreno. Ima još jedno koje očekujemo možda u nekih sljedećih 1-2. I praktički nakon toga je na kolegiju povjerenika u ovom mandatu, dakle ove komisije, što govorimo od prvog dana da nam je bio cilj da dobijemo to zeleno svjetlo, kasnije ide politička odluka, ali ja mislim da je Europi itekako u interesu da Hrvatska uđe i postane članicom Schengena, jer mi smo po svim elementima, pogotovo kad govorimo o informacijskim sustavima gdje detektiramo ljude koji se traže u raznim bazama podataka, a kojih možete postati u potpunosti dio tek onda kad ste punopravna članica šengenske zone, to će biti veliki interes Europe. Ministre, posljednjih tjedana izvještavali smo i o napadima na pripadnike srpske nacionalne manjine kod Knina. Neki od izgreda vezani su i za navijačke skupine, dakle za navijače huligane. Kako uopće spriječiti i prevenirati takve slučajeve? Pa neke slučajeve je teško naravno prevenirati. Naravno treba odvojiti slučajeve koji su vezani za, recimo, sumnju na kazneno djelo nasilnog ponašanja s elementima mržnje. Međutim, kad govorimo o cijelom tom sklopu navijačkog huliganizma, tu je Ministarstvo unutarnjih poslova već odradilo e-savjetovanje izmjena zakona o sprječavanju nasilja na sportskim natjecanjima i tu predviđamo ono što se vidjelo u praksi, oštrije kažnjavanje pripadnika navijačkih skupina, naravno koji protuzakonito postupaju u skladu sa tim zakonom, a ne sa prekršajnim. Drugim riječima, oni koji budu odbijali alkotestiranje ili testiranje na droge ili koji imaju kod sebe odjeću koja se može koristiti za maskiranje, oni koji se dogovore za nekakav okršaj na trasi prema nogometnom stadionu ili nekom drugom sportskom stadionu ili oni koji oštete tuđu imovinu, tu će se od sada kazne određivati prema zakonu o sprječavanju sukoba, o sprječavanju nasilja na sportskim natjecanjima, a to su puno teže kazne nego u ovoj redovitoj prekršajnoj proceduri. Ministre, kada možemo očekivati taj zakon? Činjenica je da imamo dosta tih navijačkih izgreda i da oni šalju jako ružnu sliku o Hrvatskoj pa, u svijetu. Zbog toga mi jesmo krenuli, a se nadam da ta procedura bi mogla biti do kraja ove godine. U svakom slučaju mi ćemo na tome inzistirati. I naime, želimo poslati poruku da je to ponašanje neprihvatljivo i ono što je bitno, dakle, policija, kao što vidite i u ovim slučajevima koje ste spominjali, pa imamo i sinoć već nakon utakmice između Dinama i Hajduka nekoliko incidenata koje rješava hrvatska policija. Dakle, policija odradi svoj posao. Međutim, da bi zatvorili cijeli krug, moramo doći u situaciju koju danas imamo sa zakonom o sigurnosti prometa na cestama, to je da se ti ljudi brzo procesuiraju i da kazne budu stvarno ozbiljne, stroge, a to je najbolja generalna prevencija koju možete imati. Ministre, je li to prevencija? Spomenuli ste sada zakon o sigurnosti na cestama. Dakle, on je stupio u kolovozu na snagu, dakle nešto malo više od mjesec dana. Činjenica je da su kazne uistinu rigorozne, čak i do 30.000 kuna. Prate li vas ovdje uistinu suci da se ne bi dogodilo da ljudi kažu, ma dobili smo kaznu, nećemo ju platiti, to je problem o kojem vi govorite i može li se na taj način uvesti red na cestama? Pa to je taj novi moment. Ja mogu reći u ovom trenutku danas, dakle od 1.8. je taj zakon na snazi, ali mi ga primjenjujemo, odnosno o njemu govorimo već više od godinu dana. Danas je broj
poginulih na hrvatskim cestama za 41 osobu manje nego u isto vrijeme prošle godine. Dakle, sama ta priprema, odnosno javni govor, i tu zahvaljujem i televiziji vašoj i drugim televizijama i svim medijima koji zapravo šalju tu poruku o izvjesnosti penaliziranja i to ozbiljnog kažnjavanja. Kad je čovjek svjestan da će biti brzo kažnjen, što se tiče uhićenja, to kao što vidite policija odrađuje, ali da će biti brzo procesuiran i da će biti ozbiljno kažnjen, to je, vjerujte, najbolja prevencija i to bismo htjeli da bude i kad govorimo nešto slično, jer naravno mi o tome razgovaramo i razgovarat ćemo i s Ministarstvom pravosuđa, i kad je u pitanju nasilje u obitelji i kad je u pitanju nasilje na sportskim stadionima. Dakle, svi ti počinitelji moraju biti svjesni, a mi moramo donijeti zakone poput ovoga, da će biti ne samo uhićeni, detektirani, uhićeni ili, ne znam, privedeni, ne već da će biti i kažnjeni, i to ozbiljno. Evo, ministre, rekli ste da evo i mi sudjelujemo u svemu tome. Možda još jednom samo da na kraju apeliramo na vozače da ne sjedaju. Pričali smo o tome u redakciji prije vašeg dolaska u emisiju. Alkoholizirani za volan, činjenice da se to još uvijek događa unatoč vašim mjerama. Pa evo, vidite, to su stvarno nevjerojatne stvari, ali sada ti pogotovo recidivisti, ljudi koji nemaju dozvole, koji su već kažnjavani, sad dobivaju kazne nad kojima se moraju zamisliti. Ministar, hvala vam na dolazak u Dnevnik HRT-a.